Budite i danas uz vijesti Libertas televizije, evo što donosimo. Na Dančama jučer postavljena crvena zastava zbog meduza. Spasilačka služba objašnjava što napraviti s opekotinama. Pilot projekt pametnih semafora na Pilama krenuo prije dva dana. Promet i dalje opterećen, a izgrada poručili kako je rano govoriti o uspješnosti. Sve je spremno za prvu premijeru 74. Dubrovačkih ljetnih igara. Priče o ženama u fokusu su ove cijele sezone. Budite s nama od 17.30.